gospođe, gospodo vojnici, dočasnici, časnici, pozdrav domovini! Pozdrav! Počasti! Pozdrav! Posebno poštovanje i zahvalnost za današnji mir i slobodu u Hrvatskoj upućujem obiteljima poginulih, nestalih i umrlih hrvatskih branitelja, invalidima Domovinskog rata i svim hrvatskim braniteljima. Ratni put 5. gardijske brigade Hrvatski Sokolovi ostavio neizbrisiv trag u ukupnoj ratnoj povijesti hrvatskog naroda. Svojim sudjelovanjem u Domovinskom ratu Sokolovi su prošli najteža bojišta, počevši od nemilosrdne bitke za naš Vukovar, obrane Vinkovaca, Županje, Osijeka, Đakova i Slavonskog Broda preko Zadarskog zaleđa pa sve do južnog bojišta. Oni su na trajni motiv i uzor kako se voli domovina. Iz njihove žrtve trebamo crpiti snagu i motivaciju za izgradnju hrvatskog društva na svim područjima. Na nama je odgovornost na slobodu koju je krvju stečena, čuvamo i štitimo isto kao što su to činili naši branitelji. Zato danas ulažemo sve napore kako bi dalje nastavili razvoj Hrvatske vojske koji je jamac sigurnosti i stabilnosti Republike Hrvatske. Nastavljamo s projektima modernizacije, tehnološki napređujemo i razvijamo nove sposobnosti u svim granama Hrvatske vojske. A središte svih tih procesa je upravo čovjek, vojnici, dočasnici i časnici su nam uvijek na prvom mjestu. Kvaliteta života, rada i potrebe, odnosno postizanje životnog standarda naših pripadnika, naš su trajni prioritet. Sastavni dio kvalitetnog života i rada svakako čini njih duhovna dimenzija, koja je nedjeljivo vezana uz moral pripadnika, jednog od presudnih elemenata u provedbi svakodnevnih dužnosti, pobjede u ratu kao i etičnoj provedbi ratnih operacija. Zato sam danas izuzetno ponosan što mi je pripala čast potpisati povelju povodom blagoslova kapele Kraljice Svete Krunice i Svetog Ivana Kapistrana, u kojoj su naši pripadnici mogu duhovno obnavljati i crpiti nadahnuće i snagu za život i provedbu svojih zadaća. Ova kapela je naša zahvala svima onima koji su nam u nasljeđu ostavili slobodnu Hrvatsku, a to su poginuli, nestali i umrli hrvatski branitelji. Pomolimo se.